Jako mi je zapravo lijepo bilo vidjeti mlade ljude u publici, od kojih će neki možda otići ovim putevima. Svidjelo mi se što je film zapravo drugačiji od većine ostalih filmova. Iznenadilo me to što Mare utjelovljuje lik stvarnih ljudi. I glumica je pokazala da svi imamo svoje kao granice i da ne možemo baš, to jest da u jednom trenutku puknemo i onda više ne razmišljamo o našim postupcima. Na kraju se to pretvorilo u jedan za mene potpuno neočekivano iskren razgovor. Upoznavajući glumicu koja priča o ulozi koju igra, mislim da možemo dobiti bolji uvid u emocije i u samu psihu lika kojeg gledamo. Hvala vam u stvari. Hvala, evo. Hvala.